Suočeni smo sa svijetom koji se mijenja ogromnom brzinom. Sve se mijenja i sve teče, život je satkan od prolaznosti i novog stvaranja. Kada pogledamo sebe i svoj život, uvijek vidimo nešto što bi moglo da bude bolje. Postoje trenuci u svačijem životu kada postoji osjećaj zaglavljenosti, pod navodnicima, mirovanja i bespomoćnosti, prepuštenost na milost i nemilost okolnostima. Mediji nas svakodnevno bombarduju brojnim savjetima o tome šta treba činiti da bi nam život bio bolji i uspješniji. Magazini su puni priča o ljudima koji su nešto promijenili u svom životu i jako su zadovoljni time, priče malih i običnih ljudi. Promjena je nešto što je svakome povremeno potrebno i prirodno je da nam prija, naročito kada je vršimo s jasnim ciljem da nešto poboljšamo u životu. Promjene zahtijevaju djelovanje i kretanje. One su teške i plaše nas, nekada su i zastrašujuće, nekada izazov i čežnja, a nerijetko su kombinacija svega toga. Potrebno je istražiti nove mogućnosti i ideje, okrenuti leđa svemu onome što nas određuje i ograničava. Svako ko to stvarno želi, može promijeniti život. Promjene mijenjaju budućnost. A ključna riječ pri njihovom sprovođenju i prihvatanju nije znanje ni mudrost, već smjelost. Strah od novog, od velike promjene uvijek postoji. I kada nam se život takav kakav je sada nimalo ne dopada, nije lako usuditi se da nešto mijenjamo. Upustiti se u kretanje uvijek sa sobom donosi rizik i dozu strepnje. Šta ako nam bude još gore? Što je sasvim prirodno razmišljanje i razumljivo. Pogledajte oko sebe. Možda je upravo sada pravo vrijeme da slušate svoje srce i da promijenite život i oživite dušu. Pruža vam se prilika da se reprogramirate, pod navodnicima, i krećete, da udarite temelje onome što će se događati narednih godina povlačenjem pravih poteza. Budite spremni da razmijenite novu energiju s ciljem da promijenite život mijenjanjem životnog koda, navika i stavova. Ne postoji jednostavan i jedinstven odgovor na pitanje kako možemo promijeniti sebe i svoj život na bolje, ali to ne znači da bi trebalo odustati od borbe bez pokušaja, a pokušaji barem mogu da budu raznovrsni. Otvorite um za nove ideje i mogućnost srećnijeg, boljeg i lakšeg života. Naši umovi su pretrpani starim idejama, zastarjelim stavovima i starim ranama i neophodno je generalno čišćenje od stvari koje smo skupljali i čvrsto ih se držali iz navike ili nemara. Za početak, oslobodite se negativnog nasljeđa i otvorite svoje srce novim iskustvima, novim događajima i ljudima i osamostalite se. Očistite se od prošlosti i pripremite za nove početke svega. Uklonite svaki otpor prema promjenama. Ne plašite se novih iskustava, već ih dočekujte ispruženih ruku. Dobro razmislite kakav život želite. Napravite plan najneophodnijih promjena i aktivnosti. Ne postoje magična rješenja, ali ako prihvatite mogućnost da neke stvari radite drugačije, usvojite neke nove navike, vježbate svoj um i organizujete se na drugačiji način, možete kreirati i stvoriti život koji stvarno želite da živite, a ne onaj koji vam je dodijeljen. Umjesto da sjedite i maštate o tome kako bi bilo sjajno kada bi vam se dogodilo ovo ili ono, bilo bi bolje da se suštinski potrudite da se te stvari zaista i dogode. I bez obzira na to koliko su vaše želje realne, one se mogu ostvariti, ali samo ukoliko uložite maksimalan trud da tako i bude. Ne budite lijeni i pasivni, kako ne biste propustili neke sjajne prilike. A kada vam se one konačno ukažu, umjesto odlučnog ne, jednostavno recite zašto da ne. Potrebna su nam izvjesna oruđa za realizaciju bilo kakve popravke pod navodnicima u sopstvenom životu. Mnogi ljudi se ne usuđuju da žive svoje snove.
Osnov sreće leži u tome da tačno znate šta zaista želite u životu i da stalno radite na tome. Nećete učiniti bilo kakav napredak tako što ćete samo sjediti i misliti o tome. Jedna od najčešćih negativnih emocija tokom promjene jeste strah. Strah od promjene, strah od lošeg ishoda. Strah uvijek postoji. Pogrešno je ako bježite od njega. S promjenom se treba suočiti kao i sa izazovom. Prihvatiti je, učiti i rasti uz nju. Prirodni strah od neuspjeha će vas nekad spriječiti da probate nove stvari, ali morate da se uzdignete iznad njega, jer je život sastavljen od različitih i neponovljivih iskustava. Ta negativna emocija može biti zamijenjena uvjerenjem da će na kraju sve ispasti dobro. Kako ćete doživjeti i preživjeti promjene, bilo da su nabolje ili nagore, u velikoj mjeri zavisi od vašeg stava prema njima. Razmišljajte kao optimista koji svaku promjenu vidi kao izazov i kao priliku da nešto nauči i sebe poboljša. Postavite sebi pitanje, kakve mi je nove mogućnosti ova promjena donijela? I potražite pozitivne odgovore, pritom zamišljajući najbolji mogući scenariju. Još jedna česta nepoželjna emocija tokom promjene jeste nestrpljenje. Želite da se sve konačno završi, da se razriješi i da vidite ishod ili rezultat. A uspjeh promjene dobrim dijelom zavisi i od toga da strpljivo sačekate sljedeću fazu i da ispravno reagujete. Koliko god da je dobra ili loša trenutna situacija, promijenit će se. To je jedina stvar na koju možete da računate. Prihvatite promjenu i shvatite da se ona dešava s razlogom. U početku to neće uvijek biti glatko i jednostavno, ali na kraju ćete vidjeti da vrijedi. Neke prepreke su u nama, a neke u spoljašnjoj sredini. Neke se mogu otkloniti i promjenom sredine i promjenom našeg odnosa prema životu podjednako efikasno. Pitajte se koje snove i želje još imate kako biste jasnije napravili plan. Promijenite stvari koje možete, prihvatite one koje ne možete. Spremni smo da pomažemo drugima i nudimo savjete, a rijetko smo spremni da ih sami primijenimo. Svako od nas ima mogućnost i znanje da utječe na svoju okolinu i time mijenja i svijet oko sebe. Unutrašnja promjena rezultira i direktnim promjenama, ali i onima s polja. Da bismo to postigli, neophodno je ukloniti barijere u razmišljanjima kojima smo skloni. Prestanite s pokušajima da zadovoljite druge, nemojte više zadovoljavati tuđe potrebe i naučite da, kada je potrebno, kažete ne. Počnite da zadovoljavate svoje želje i potrebe, jer radi se o vama. Pokrenite se i obavite ono što već dugo odlažete. Odlučite to da učinite i nemojte razmišljati kako vi to ne možete. Posvetite se rješavanju nedovršenih poslova i problema koji vas već dugo muče. Emocionalna distanca od problema i sagledavanje situacije iz distancirane perspektive nudi nove mogućnosti za njihovo rješavanje. Odbacite razočarenje, unutrašnje kočnice, strah i sumnju. I tek tada možete spoznati pravu viziju vaše budućnosti, put do zadovoljstva i uspjeha. I zato imajte hrabrosti da slijedite vaše srce i da prihvatite promjene. Svaka životna faza zahtijeva nove načine ponašanja i prihvatanja novih uloga. Kada stupimo u novu životnu fazu, stižu nas nove neizvjesnosti, nova rješenja koja tek treba da naučimo da savladamo. Neki ljudi bi voljeli da promijene svoj život, ali ih plaši da učine velike korake odjednom. Tada treba krenuti od nečeg manjeg i mali koraci mogu vam itekako pomoći, bilo sami po sebi, bilo kao priprema za velike. Počnite da mijenjate navike. Čovjek je veoma vezan za svoje navike. One dobiju moć nad nama, sužavaju našu samouvjerenost i mogućnosti za kretanje i napredak. Svaka napuštena navika i novo iskustvo
obogaćuju nam život. Stručnjaci za ljudsko ponašanje kažu da je potrebno oko mjesec dana da se formiraju nove navike. Odredite prioritete i uložite maksimalan napor da ostvarite bar jednu nedostižnu promjenu. Nije dovoljno samo željeti, treba biti i disciplinovan i istrajan. Poboljšanje, međutim, ne dolazi odmah i ne treba izgubiti početni elan ili dozvoliti da nas privremeni neuspjeh strahovito obeshrabri. Kao što rekao smo, koliko god da je dobra ili loša trenutna situacija, promijenit će se. Situacija će se promijeniti. Kada mislite da ste nešto učinili za svoju dušu, a ništa se ne popravlja, razmislite da li ste promijenili pravu stvar. Ako se ništa ne mijenja i pored novih navika i strategije, znači da niste otkrili ili ne želite da priznate šta je to što u stvari dovodi do neželjenih efekata.